Videli smo da iz elektromagnetizma i načina širenja valova u vakuumu i prostoru i u bilo kojem mediju slijedi Fermatov princip, iz njega slijede Snellov zakon i načini loma na raznim medijima. Također smo vidjeli kako možemo dobiti osnovu za optičko korištenje u optičkim vlaknima totalne refleksije. To možemo efektno prikazati ovdje. Dakle, kada se više i više snop svjetlosti, onda vidite da u jednom trenutku je lomljeni snop uzduž granične ravnine, a nakon toga imamo samo reflektirani snop. Nemamo lomljenog snopa koji izlazi iz medija. Dakle, to možemo na sličan način prikazati i ovdje. Vidite da ćemo ovdje imati na ulazu reflektirani snop, ali isto tako i ulazni snop. Međutim, nakon toga nemamo izlaz iz ovog medija tako dugo dok je svjetlosni snop unutar medija. I sad vi svi znate da je bazirana komunikacija danas, posebno onaj dio koji se odnosi na brzi internet, na fajberima. I jednako tako, vjerojatno znate da su klasični kablovi transatlantički postavljeni još prije 150 godina za telegraf i prije više od 50 godina za telefon, 56. I sad mi vi kažete, je li mi možemo brže komunicirati optičkim kablovima ili klasičnim kablovima kad se radi samo o prijenosu informacije s jedne točke na drugo. Naprimjer, vi dignete slušalicu ili razgovarate preko Skype-a. Što je brže? Ono od prije 100 godina ili ovo danas? Vidite kako treba znati dobro fiziku i uvijek razmišljati u fizikalnim terminima, a ne odmah primjenjivati neke slogane telefonskih kompanija. Dakle, bijela svjetlost se lomi, to smo vidjeli, tako da dobivamo komponente bijele svjetlosti i onda crvena se najmanje lomi, plava se najviše lomi, zato crvena ima najveću brzinu od vidljivog spektra, dakle od svih zraka u vidljivom spektru. I kada pogledamo onda konkretne brzine u staklu i u dijamantu, mi vidimo da kako indeks loma raste, tako brzina pada. Što znači da je brzina u optičkom kablu prilike 2/3 brzine u klasičnom kablu i tu onda treba ponovno fiziku prizvati. Mi smo prošli puta vidjeli da je širenje valova u vakuumu, odnosno zraku, otprilike za zrak blizu brzine svjetlosti u vakuumu se elektromagnetski valovi šire brzinom svjetlosti. No, širenje vala znači širenje polja koje pokreće naboje u prijemniku u vašem mobitelu nakon što je prevalio određenu udaljenost u praktički vakuumu, u zraku, ali jednako tako i pokreće naboje u žici u klasičnom kablu. Dakle, komunikacija preko klasičnog kabla je blizu brzine svjetlosti u vakuumu, kroz žicu, ali je samo 2/3 brzine svjetlosti u optičkom kablu. I zato možda je dobro da pogledate našu stranicu, tamo sam stavio link u links 001. Optički kristali koji se koriste za to izgledaju ovako. Novi fajberi od unazad par godina izgledaju ovako. Oni imaju puno tubula unutar same strukture, tako da svjetlost putuje odbijajući se od njihovih stjenki, praktički u vakuumu. I za razliku od klasičnog fajbera, svjetlost u takvom optičkom kristalu putuje na sličan način, samo što se odbija od stjenki putujući kroz vakuum. Na taj način se postiže ubrzanje od praktički 50% s obzirom na brzinu u staklu. Dakle, evo, vidite, to je prošle godine. Oni su napravili takve kablove koji omogućuju
99,7 brzine svjetlosti kroz kablove. Dakle, to je 30% poboljšanja u smislu 30% od brzine svjetlosti dolje. Jer je brzina svjetlosti u staklu 200.000 km u sekundi. To znači, kad se to poveća za pola od te brzine, onda dođemo na brzinu u vakumu, što znači za 50% veća brzina. Oba ova sajta govore o takvom ubrzanju koje je omogućeno korištenjem prolaza fotona ne kroz medij, nego kroz vakum, odnosno plin. No, mi znamo kada svjetlo prođe kroz prizmu, da ćemo onda dobiti rasap po bojama. Dakle, najviše će se lomiti plava svjetlost, a najmanje crvena. Vidite tamo da je brzina plave svjetlosti niža od brzine crvene. To ukazuje na veći otpor medija i veći lom. Sad to će imati reperkusije za daljne optičke elemente, ali bih tu uveo jedan mali diskurs o dugi. Kako vidite dugu? Što je kod duge najviša, a što najniža pruga? Da li je gornji dio duge crven ili plavi? Crven, tako je. Ali kako to da je crven kada mi na kaplicama, crven je, kao što vidite, imamo ovakav zakret svjetlosnih snopova i donja linija je crvena, a ne gornja. Mislim, tu i piše zašto i kako. Ali kad zamislite da gledate u kaplice, ono što ovdje zbunjuje to je da na istoj kaplici prikazano ono što vi ne možete vidjeti na istoj kaplici. Dakle, kad promatrate crvenu svjetlost, vi zapravo gledate one kaplice koje možete vidjeti pod ovim kutem koji je veći. Dok da biste vidjeli plavu svjetlost, da biste vidjeli plavu svjetlost, morate gledati malo niže. Dakle, plava pruga u dugi je ona koju vidite kao reflektiranu svjetlost od kaplica koje su nešto niže od onih koje vam daju crvenu prugu. I sad da se vratimo natrag te digresije na to kako onda mi možemo konstruirati osnovne optičke elemente kao što su na primjer leće i instrumenti, mikroskopi, teleskopi i tako dalje, teodoliti. Da li mi možemo zamisliti to na taj način da složimo jednostavno leće od prizama tako da im je anvelopa površina kugla ili to neće dati dobru sliku? Pa već vidimo po tome što se razne frekvencije prelamaju na različiti način da ćemo imati s tim kod jednostrukih leća nužno problema. S druge strane, nije sigurno da je ova anvelopa koja se svodi na kuglinu ljusku dobra. Kako to možemo vidjeti? Pa pogledajmo jednu takvu leću, jer većina leća danas je takva i većina leća deformira i ne daje dobru sliku. Dakle, pogledajmo ovu sliku koju možemo dobiti jednom takvom lećom. Dakle, da biste to bolje vidjeli, ja ću malo zakrenuti. Vi vidite da je slika mutna. I što mi možemo učiniti da je izoštrimo? Pa kao prvo možemo pokazati da je uži snop bolji za dobivanje bolje slike. Širi snop daje rasap svjetlosti, što znači da ta površina nije idealna za dobivanje slike. I ako ovakvim filterima izoliram isključivo vanjske dijelove leće, onda dobivamo vrlo lošu sliku koju je praktički vrlo teško dobro izoštri. Kao što vidite, ova slika sa ovakvim filterom je puno lošija od slike sa filterom koji izrezuje samo centralni dio naše leće. Ali to nije sve, jer kad mi stavimo našu leću negdje u položaj da ona daje najbolju moguću sliku od svih mogućih koji je između zida i našeg ekrana, našeg zastora, onda vidimo da u ovom dijelu ovdje, dakle u vanjskom dijelu, je ovaj rub crven,
dok je tamo plavkast. Mi moramo nešto učiniti da dobijemo bolju sliku. I to nešto, to je poznato već odavno. I kao što vidite, postoje leće koje su jednako tako dobre u otklanjanju obje aberacije, od kojih se ova druga zove kromatska aberacija, dakle ona koja se odnosi na boje i na deformaciju slika u raznim dijelovima spektra. Mi ćemo početi sa razmatranjem medija i granice između dva medija, koja će nam dati dobru sliku izvora. U ovom slučaju, ako je izvor točkast, moramo dobiti i točkastu sliku. Ili za stavljanje izvora u fokus, moramo dobiti paralelne zrake svjetlosti u drugom mediju ili ulazne paralelne zrake iz beskonačnosti se moraju sjeći u fokusu u žarištu drugog medija. I sad, ako uvedemo ovakve oznake, onda geometrijsku optiku možemo početi sa definiranjem idealne refraktirajuće površine koja se zove Cartesijev ovoid, koja će nam zadovoljavati Fermatov princip minimalnog optičkog puta u smislu da će put od S do V, dakle S0, množen sa N1, što definira optički put, plus SI do P, biti jednak putu od S do A i od A do P. Dakle, svi ovi putevi će zahtijevati jednako vrijeme dolaska u to točku P i svi će imati jednak optički put. To znači da ako je ovo medij sa manjim indeksom loma, da će onaj put koji bude dulji u gušćem mediju zraka kompenzirati prolaskom kroz rijeđi medij. I sada, što je zapravo Cartesijev ovoid? Vidimo iz ovog ovdje prikaza uz legendu za znakove tamo na ovoj slici. Dakle, kada promatramo put od S do A pa od A do D, vidimo da je on za bilo koju točku A na Cartesijevom ovoidu konstantan optički put. Sad kad to pomnožimo sa 1 kroz N1, dobit ćemo ovdje N2 kroz N1, što smo napisali kao N2,1. I prepoznajemo da je u tom slučaju jedna od ovih linija okometih na optičku os ili direktrisa ili pravac paralelan sa direktrisom koji određuje konstrukciju elipse ili hiperbole. Ako je N2,1, to jest N2 kroz N1, manje od 1, onda je to elipsoid, ako je veći od 1 hiperbolit. Dakle, idealne leće su hiperbolično elipsoidne. I zašto ih mi ne koristimo? Zato jer su više nego 10 puta skuplje od ovih. Proizvodnja je puno skuplja i u principu tržište ne traži takvo povećanje kod, na primjer, lupa koje bi omogućilo čitanje vrlo sitnog teksta bez deformacija. Ali nije problem i mi imamo takve leće, imati leću koja povećava 10 puta bez deformacija, koja je veličine otprilike 10 puta 10 cm. I sad, što se tiče sfernih leća, mi ćemo izvesti iz našeg idealnog Cartesijevog ovoida jednadžbu za dobivanje slike uz pomoć sfernih leća, posebno tankih sfernih leća, tako što ćemo poći od loma na sfernom dioptru, kao što smo malo prije vidjeli za opći Cartesijev ovoid, tako ćemo sada slično razmatranje napraviti za sfernu granicu između dva medija. I prošli puta smo radili ovaj Möbiusov oblik Snellovog zakona, koji nam omogućuje da direktno koristimo ovu formulu ovdje, da bismo u sljedeće aproksimacije, da je AD otprilike AT, sjetimo se ovdje kad smo radili filtriranje uz pomoć centralnog dijela naše slike i dobili relativno dobru sliku. Mi smo zanemarili i obično kod prodaje se zanemaruje ovaj vanjski dio leće. Koristi se centralni dio koji onda
slabije deformira sliku. I na taj način smo u mogućnosti da dobijemo ovakve relacije gdje koristimo radijus zakrivljenosti ovog medija i konačno jednadžbu za sliku i predmet na ovakvom graničnom prelazu između dva medija. Dakle, uz samo dva medija, ovo još nije leća, sa granicom koja je ovdje naznačena kroz točku D i T. Da bismo dobili jednadžbu za tanke leće, takozvanu Gaussovu jednadžbu za tanke leće, mi ćemo promatrati prvo lom na prvoj granici uz pomoć ove jednadžbe koju smo dobili. Ako pretpostavljamo da je što se prve granice tiče ovo naša relevantna jednadžba, ovo donje, onda je lom dan tom jednadžbom i isto tako lom na drugoj granici, stavno što se tu obrću uloge indeksa loma. Sad možemo iskombinirati te jednadžbe i na sličan način ovdje ćemo dobiti žarišnu duljinu za prvu granicu, ovdje za drugu i dakle za krajnju sliku B, da se podsjetimo što znači. B, to je konačna slika koju ćemo dobiti. B crtano je bila slika koju smo dobili na prvoj granici i kad iskombiniramo te jednadžbe za prvu i drugu, uzevši u obzir da je često N3 jednako N1, dakle jednostavno je leća u zraku, u drugom mediju. Onda uz oznaku žarišne duljine pomoću F, dakle F jednako FA jednako FB, čija je recipročna vrijednost jakost ili konvergencija leće, dobivamo standardnu jednadžbu za tanke leće. Pauza.